Osjećani su i prošle godine igrali finale prvenstva Hrvatske iako nisu bili vice prvaci zbog pravila hrvatskog odbojkaškog saveza da se piše plasman iz prvog dijela sezone, no svakako će biti glavni konkurent zagrebačkoj mladosti za trofeje i u narednoj sezoni. Klub radi na pojačavanju ekipe, a jedan od iskusnih povratnika je domaći dečko Davor Bogdanović. Motim je bio vratice, ipak sam ja nam kluba i nekako da se opet vrate, vrati ona prvobitna publika i prvobitna priča s kojom se krenulo u cijeli ovaj projekt. A nekako je najviše isto presudilo, presudio dolazak trenera, znači Ratka Perisa, koji je bio dosadašnji trener mladosti. Tako da se eto nadam da, da, ćemo dobro surađivati i da eto i vidim kako je, kako je igrati pod njegovom palicom. Ratko Peris, inače i aktualni pomoćnik izbornika Hrvatske Igora Juričića, slovi kao ponajbolji stručnjak u Hrvatskoj i s njim će Mursa sigurno imati adut više u borbi za naslov u kupu i prvenstvu. On je dokazan pobjednik, znači osvojio je duplu krunu prošle godine, znači da, da dobro radi uz to što naravno ima, imao je i dobru ekipu, ali prate ga samo dobri epiteti. i ovaj, Nadam se da će to sve što je do sada dobro radio, da ćemo uspjeti i s nama i da će to uspjeti prenijeti na našu ekipu. A, uvijek nam je nedostao taj mali neki korak a, da uzmemo i donesemo titulu prvaka u naš grad. Davoru Bogdanoviću pak nedostaje i povijesni uspjeh prvaka Hrvatske sa svojim matičnim klubom. One u kupu već ima, a cilj mu je i naslov državnog prvaka s Osječkom momčadi. Vjeruje kako se to može dogoditi već i u sljedećem prvenstvu. Imam dva s Mursom i jedan s mladosti ovaj... Da uzmem taj trofej prvaka, uvijek mi je nedostajalo, već mi je dosta tih srebrnih medalja, ovaj, kažem me evo. Ovaj ponavljam znači, nadam se da, da je ova to ta godina uh, nisam se eto vratio radi reda zaista mislim da, da, mo, da možemo nešto napraviti ove godine o, ovaj, i ništa krećemo jedva čekamo ovaj početak priprema i nadamo se kažem svi boljem uspjehu hvala još jednom ne znam, i klubu i navijačima što su nas uh, odnosno njih eto mm -hmm. sad i mene ja, ovaj javišno. dosta lijepo pratili i nadam se da ćemo ih još uh, sada i u većem broju privući nema sumnje kako bi odbojkaška publika od jeseni mogla biti u većem broju u maloj dvorani Gradski vrt, a pokazali su kako su igrač više u onim derbi utakmicama gdje posebice u Osijeku stvore pravu navijačku atmosferu. Pripreme Mursaša kreću 16. kolovoza, nekoliko igrača je otišlo, ali se neki poput Davora vraćaju, a za sada je dogovoren i novi stranac Ukrajinac. Biće tu još pojačanja do početka sezone, a Mursa će odigrati nekoliko kvalitetnih pripremnih susreta te turnir u Osijeku Osijeku u mjesecu rujnu. Osim prvenstva i kupa i u sljedećoj sezoni, Mursa će igrati u dva evropska natjecanja, Memza Ligi i Challenge Kupu.